praznična čoko torta, sastojci za koru, 8 jaja, 8 kašika, šećera, 6 kašika, brašna, 5 kašika, kakao, 1, 2 kesice, praška za pecivo, prstohvat, soli za belanca, za fil, 1 le mleka, 6 kašika, šećera, 4 kesice pudinga, od čokolade, 250 g margarina, za mazanje kore, 400 g krema, po želji za šlag, 250 g krem šlaga, 100 ml vode za ukrašavanje stoge čokolade priprema odvojiti žumance od belanaca. Žumanca dobro umutiti mikserom sa šećerom, lagano dodavati brašno pomešano sa praškom za pecivo i kakaom. U to dodati sneg od belanaca umućen mikserom sa malo soli. Sve dobro sjediniti varjačom, sipati smesu u kalup ili tepsiju prekrivenu uljem podmazanim papirom za pečenje peći koru pola sata u zagrejanoj rerni na 170 c. Kada se ohladi kora, preseći je na dva dela. Fil. Od 1 litra mleka odvojiti 300 ml. Sipati puding i šećer. Dobro promešati da ne ostane grudvica. Ostatak mleka staviti da se kuva. Kada provri sipati smesu od pudinga i šećera, dobro mešati dok se ne zgusne. Skinuti sa vatre, dodati 150 čokolade. Mešati dok se čokolada ne istopi, onda umutiti mikserom da bi se sastojci dobro sjedinili. U ohlađen fil staviti izrađen margarin i sve dobro umutiti. Prvu koru premazati kremom, preko fil, pa umućen šlag, zatim prekriti drugom korom premazanom ostatkom krema, drugom polovinom fila, i na kraju ukrasiti rendanom čokoladom. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.